sluga Božji Nikola Donofrio, redovnik, bogoslov. Rođen 24. ožujka 1943. godine u maloj seoskoj kući u Vila Manja u biskupiji Chieti, Abruzzo, Italija. Kršten je 27. ožujka 1943. u crkvi Svete Marije Velike. Otac Ivan bio je poljoprivrednik, religiozan čovjek. Majka Virginia Ferrara je bila poznata po pobožnosti i kršćanskom duhu. Na blagdan Tijelova 8. lipnja 1950. godine primio je svoju prvu svetu pričest, a tri godine kasnije, 17. listopada 1953. godine, primio je sakrament svete potvrde. On nikada nije propustio svetu misu u župnoj crkvi, čak i zimi, iako je njegov dom bio nekoliko kilometara dalje. Svećenik redovnik reda Svetog Kamila, rodom iz njegova sela, pozvao ga da se pridruži u Kamilijan, sjemenište u Rimu. Nikola prihvati prijedlog s radošću i odmah otkrije svoju odluku svojim roditeljima. Njegov otac se protivio tome, želeći da obojica njegovih sinova ostanu raditi na obiteljskoj farmi. Majka je prihvatila sinov poziv, priželjkujući da sin ode u biskupijsko sjemenište u Chieti. Konačno su roditelji pristali. Nikoli je dozvoljeno da uđe u kamilijansko sjemenište u Rimu. Tamo je započeo studij 3. listopada 1955. godine. Prve redovničke zavjete položio je 7. listopada 1961. na blagdan Blažene Djevice Marije od Krunice. Kao mladi student, mnogo se trudio kako bi postigao akademski uspjeh. Oduševljeno je slijedio upute svog duhovnog vođe. Njegova blaga narav i osmijeh učinili su ga mnogo voljenim. Krajem 1962. godine počeo je osjećati prve simptome bolesti. U 1963. godini dijagnosticiran mu je karcinom. Podvrgnut je operaciji nakon koje je slijedila bolna terapija. Svoju je bolest podnosio sa strpljenjem i spokojem koji je bio utemeljen na molitvi. ...28. svibnja 1964. godine mladi bogoslov s posebnim dopuštenjem Svetog Oca je dao zavjete. Na zadivljujući način je istrpio svoje patnje, znajući da se njegov zemaljski život bliži kraju. Molio je: Isuse, daj mi snage, spreman sam, dođi i uzmi me sebi. Draga Majko Božja, ti znaš koliko volim tebe, Isusa. Potpuno se je predao u ruke Božje. Nikolin kratki život, koji je trajao 21 godinu, bio je obilježen herojskom ljubavlju prema Bogu. Umro je 12. lipnja 1964. godine. Proces za njegovo proglašenje blaženim započeo u lipnju 2000. godine od strane rimskog vikarijata.